E sad da o ugovoru, da o ugovoru kažemo Čačića. Godinu plus godinu. S tim da je klub imao pravo opcije u petom mjesecu, odnosno na kraju sezone, da aktivira tu godinu pod uvjetima koji su bili u prvoj godini. Ili da bira novog trenera za novu sezonu. E taj Antolić je isforsirao i izmanipulirao predsjednika Barišića, koji je 20 put naređivao upravi da potpiše sa Čačićem novi ugovor i da mu da dodijeli funkciju sportskog direktora. Ove dvije dame su to grčevito odbijale, dok na kraju predsjednicu uprave Vlatku Perez nisu izreketarili i prisilili da ona potpiše. Ova mlada dama, Amra Peternel, je bila protiv toga, ne zato što se ona razumije u nogomet, ne zato što ona ne voli Čačića, nego zato što je rekla vrlo jedno logično pitanje koje ja postavljam pitanje. Koji je razlog da mi danas imamo ugovor sa Čačićem do ljeta, imamo našu opciju da je i sljedeće ljeto po duplo jeftinijim uvjetima nego što vi danas predlažete. Pazite, oni su s njim potpisali ugovor prije dva dana na godinu i pol dana i povisili su u duplo primanje. I sad recimo ne bude Dinamo prvi, a sve imaš u svojim rukama. Imaš ugovor do ljeto, imaš opciju da ga možeš produžiti sljedeću godinu, imaš duplo manje uvjete, ali ti odeš u fiksni ugovor od godinu i pol dana pod duplo većim uvjetima. I to čovjeku koji ulazi u 71. godinu, koji nema energije i strasti, nula promila. Ali to sve nakon toga što napravi ovu glupost i bombu baci pod noge Oršića, što ne dovede ni jednog igrača, ne pokazuje ni jednu inicijativu i zadnje o Čačiću na taj dan kad je potpisao ugovor, znači da sam ja bio u Zagreb, tako bi ga nabio kopitom kad je igrao utakmicu protiv Brava. Pa koji to normalan trener, znači imao si pripreme, mi plaćamo pripreme u Rovinju, u toplije krajeve i svi drugi klubovi da bi tamo se uigravali, jel, da bi u boljim uvjetima radili i da bi odigrali što više prijateljskih utakmica, a tamo ima protivnika. Mi smo odigrali samo jednu utakmicu, vidimo Hajduk je odigrao 4, odigrali smo jednu utakmicu i onda u utorak, 4 dana prije utakmice sa Goricom, u uvjetima koje ne bi nikad u povijesti niko izašao na teren, on organizira utakmicu i sad nam se povredi jedan od vodećih igrača Petković. Pa ti nisi normalan dečko čovjek. Nakon toga mu sve Antolić i društvo prirede novi ugovor godinu i pol dana koji je nekih vrijednosti, ako se, jer ima fiksno 1 milijun eura neto plus ima jedno 500.000 eura bonusa za igranje u Europi. Prema tome, to su kriminalci. To nisu, zato su mi zabrinuti, zato su članovi skupštine zabrinuti, zato sam ja kao čovjek koji sam stvarao povijest toga kluba i koji ga ljubi danas iznad života, zato sam ja tu, zato sam zabrinut, iako to sve radi loše našem Dinamu. I ova moja press konferencija radi loše Dinamu. Samo ne možete kako da ja sada na drugi način pomognem mom Dinamu, nego da obavijestim i radnu zajednicu i zaposlenike kluba koji ovise o svojim radnim mjestima, o uspjesima Dinama, ili navijačima koji diljem Hrvatske i diljem svijeta držite na Dinamovim rezultatima. Oni ne znaju da se ovo događa i u kom smjeru ide u klub, jer im to nema ko reći. Jer im lažu, jer im mažu oči i već klub, već duže vrijeme ide u brzom padu dole, samo je to tako jedan dobar sustav postavljen, da on sam od sebe živi. Ali on već dugo pada, jer naša omladinska škola nije ni sjena što je bila, a i naša proizvodnja mladih igrača unutar prve momčadi uopće više ne postoji. Jer smo imali trenere i imamo sada trenera koja uopće budućnost kluba ga apsolutno uopće ne interesira. On jučer nakon što je vodio na pripreme između ostaloga Rukavinu i našeg jednog bisera,
koji je pokazao da je neslučajni talent i najavljuju ga kao neko čudo nogometno, a vidjeli smo to jer je prije godinu i pol dana igrao za našu B momčad i bio već tada najbolji igrač druge lige. Onda je bio na pripremama u Sloveniji gdje je u jednoj utakmici zapalio čudo sve nas koji smo gledali na televiziji i sve, i čovjek poslije toga nije igrao ni jednu minutu. Jučer ga pozovu u klub, njega, njegovog menadžera, i kažemo da nek ide u Hrvatske Dragovoljce. Halo? I to mu nije on rekao, opet, nitko je to rekao član neke uprave. Jer oni ne razgovaraju s ljudima. Oni su žive u nekom svom paralelnom svijetu, niti znaju, i onda se kukavički skrivaju i onda isturaju druge ljude. Pozovite ovoga, recite mu to. Pozovite ovoga, recite mu to. I onda ljudi koji nemaju ovlasti, nemaju mogućnosti, ispadaju budale, a nada se ispade Dinamo budale. I Dinamo je na tržištu sve sramotniji, više svi okreću glavu od njega, niko ne želi s njima komunicirati. Idemo, tema 2.